I prije kraja emisije dolazi nam dječji zbor Kikići i genijalci otpjevati novu pjesmu. Maja Rogić, voditeljica zbora, predstavit će nam svoje veselo društvo. Majo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našli. Znamo li broj naših gostiju danas? O, ima nas negdje 50-ak. Koliko inače u zboru? Inače ima negdje oko 100 članova zbora, ali podijeljeni smo u tri manja zbora. Najmanji su medenjaci, srednji su Kikići školarci i najveći su genijalci. Mi se ponovo srećemo u emisiji, već ste nam pjevali vaše pjesme. Znamo da u vašem repertoaru ima puno pjesama posvećenih kućnim ljubimcima. Imamo puno pjesa, mogli bi cijeli CD izdati o kućnim ljubimcima koliko ih imamo. Danas ste nam odlučili otpjevati pjesmu s naslovom Hoću psa. Da, to je naša zadnja pjesma o psima. Imamo ih još u pripremi, ali ovu smo zadnju snimili. Tko je napisao tekst? Ja sam napisala tekst i glazbu i aranžman. Inače, gdje vas se može vidjeti i gdje nastupate? Pa nastupamo širom Hrvatske i izvan nje. Zadnje smo nastupali na festivalu Raspjevane pahuljice u Mrkonjić gradu u Bosni, pa su naše predstavnice evo, upravo se vratile sa specijalnom nagradom iz Novog Sada. Nastupali smo na Kukuričeku u Đurđevcu, tamo smo osvojili Grand Prix. Putovat ćemo u Pulu 19. u goste prijateljskom zboru Zaro i tako imamo puno planova. Vjerujem da će biti puno lijepih nastupa, a i lijepih pjesama. Mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije i zamolit ćemo vas da nam otpjevate pjesmu Hoću psa. Vrlo rada, hvala. Evo, prije nego čujemo pjesmu, uprostit ćemo se od naših gledatelja. Hvala vam što ste danas bili uz nas. Volite kućne ljubimce i pomažite im. Zajedno smo za tjedan dana. Doviđenja. Napuštene psiće.